objavljene nominacije prve nezavisne glazbene novinarske nagrade Rock and Roll. Za Miru Medunjanin veljača rezervirana za australsku turneju i američki Boston. Na današnji dan prisjećamo se dobrog duha džeza Boška Petrovića. Idući autogram glazbeno potpisuje The Gentleman. Dvadesetak žanrovski različitih izvođača našlo se na popisu nominiranih u 9 kategorija prve nezavisne glazbene nagrade Rock and Off. Jedna od zvijezda nominacija je Vojko V s čak 4 nominacije, a među nominiranima našli su se i Goran Bari i Majke s 2, te Rezerve i Matija Dedić s po jednom. Mi smo bili čak toliko demokratični da smo ostavili mogućnost samim novinarima da predlažu u prvom krugu glasanja ko će biti u prijedlozima za nominacije. I zapravo je situacija, kad pogledaš sve ove neke prošlogodišnje izbore po novinama, televizijama, od svih nas novinara, to se zapravo u velikoj mjeri slaže sa time i dali smo, čini mi se, jako veliku zadovoljštinu domaćoj sceni, ne samo rock, znači tu se radi o rock, glazbi pop, glazbi hip-hop, glazbi elektronici, novim nadama, džezu. Vrlo veliki broj izvođača se probio u nominacije, od kojih imamo u prve 4 kategorije po 5 nominacija, u ostalih 6 po 3 nominacije. I mislim da je slika koju smo dobili prilično realna, jer radili su je novinari, znači ljudi koji se s time bave. Nagrada će se dodjeljivati u kategorijama album godine, pjesma godine, veliki prasak, koncertni izvođač, te posebno u žanrovskim kategorijama rock and off, pop and off, rap and off, electro and off, te jazz and off. Prvi krug je odrađen tako da su novinari slali svoje prijedloge nominiranih prema kategorijama koje su dobili od stručnog tijela, odnosno stručne komisije nagrade Rock and Off. I da sam tu već bio jako zadovoljan pristiglim nominacijama, onda se iskristaliziralo iz tih pristiglih nominacija ko su najbolji u onom drugom krugu, a eto sad znamo i ko je ušao onaj najuži krug samih nominiranih, od kojih će se 31. siječnja proglasiti pobjednici ove prve Rock and Off novinarske glazbene nagrade. Nedavno pokrenuta glazbena nagrada Rock and Off ujedinila je hrvatsku glazbenu scenu, okupivši na jednom mjestu sve njene dionike, od onih koji scenu stvaraju do onih koji je prate i podržavaju. Mi smo bili čak do te mjere demokratični da u prvom krugu prijedloga za nominacije članovi 7 članova stručne komisije koja je kasnije prolazila kroz prijave, čak nas 7 nismo niti glasali u prvom krugu baš zato da izbjegnemo taj neki ono, kako se kaže, sukob interesa. Ne? Vjerojatno glas gore ili dole ne bi donio preveliku razliku, ali bili smo dovoljno ono, ne fair, nego jednostavno realni da pustimo, znači da ljudi iz struke izaberu svoje predloge, onda smo svi glasali na kraju za nominacije, što je znači 64 ljudi, 40 hrvatskih medija. Dodjela nagrada Rock and Off održat će se u četvrtak 31. siječnja u Tvornici kulture, gdje će se osim pobjednika u 9 kategorija koje su izabrali novinari, doznati tko je favorit publike kroz izdvojenu kategoriju nagrade publike, za koju se može online glasovati. Za nagradu publike, dakle, de facto nominirano je 13 izvođača koji su bili nominirani ukupno gledajući za album godine, pjesmu godine, koncertni izvođač godine i veliki prasak, dakle najbolji, ajmo reći, novi izvođač godine ili onaj koji se ove prošle godine tek etablirao na neki način ili stekao širu prepoznatljivost u javnosti, a sad je ovo šansa da odskoči još malo više. Dakle, među njih 13 će sama publika odabrati tko je najbolji i to je također nešto što mislim da i ova nagrada treba imati barem u toj jednoj kategoriji, kao i korektiv nama u krajnjoj liniji, pa ćemo vidjeti što je recimo struka odabrala kao najbolji izvođač u određenim kategorijama, a ko je onda najbolji po mišljenju publike i koliko se to eventualno preklapa ili ne preklapa sa dobitnicima u ovim kategorijama za koje su glasali novinari. Ja ne bih htio otkrivati unaprijed, ali imat ćemo dvije nagrade za životno djelo ljudi koji su stavili presudan trag unazad 30-40 godina i prošle godine na domaćoj glazbenoj sceni, a bit će u svakom slučaju jedna netipična manifestacija koja će trajati otprilike nekih sati pol do 2 sata vremena sa svirkama svih koji su nominirani. 9 izvođača bi trebalo biti, sad ćemo vidjeti samo kako stoje svi sa vremenom. Uglavnom, bit će jedna netipična manifestacija koja će više se povoditi za onim, ajmo reći, Brit Awards ili ovakvim nekim tipom medijskih nagrada koje su onako malo šarolike i da bude neki šušur. Zadnji dan siječnja tako će nam donijeti otkrivanje pobjednika te prepoznavanje i priznavanje vrijednosti i raznolikosti domaćeg rock and off stvaralaštva. Što stojiš, Kerko, što misliš? Nakon prošlogodišnjih nastupa kojima je obišla Europu, Amira Medunjanin u veljači odlazi na australsku turneju u sklopu koje će promovirati novi studijski album Ascending,
13. veljače nastupa u Pertu, 15. 2. u Melbourneu, dan kasnije u Canberri, a potom slijede dva koncerta u Sidniju, 17. i 19. veljače. Kraj mjeseca rezerviran je za američki Boston, gdje će Amira s Bojanom Zulfikarpašićem i Antom Gelom nastupiti na jednom od najboljih glazbenih studija na svijetu, Berklee College of Music. Koncert pod nazivom The Music of Bosnia održat će se u sklopu Berklee 11th Annual Middle Eastern Festivala, koji okuplja umjetnike Bliskog istoka, Balkana i Sredozemlja, kako bi predstavio glazbene tradicije s tih prostora. Kako hodat, Đurđo, kako hodat, sestro, kako hodat, Đurđo, red po redu. Na današnji dan 2011. godine napustio nas je Boško Petrović, vibrafonist, vođa sastava, producent, promotor, diskograf, jazz edukator, naš najznačajniji jazz skladatelj i općenito najznačajnija ličnost hrvatske jazz scene. Ovaj rođeni Bjelovarčanin kao šestogodišnjak počinje svirati violinu, kasnije prelazi na harmoniku i bubnjeve. Slušajući radio stanicu American Forces Network, sa 14 godina zaljubljuje se u jazz, koji je ostao njegova velika ljubav do kraja života. Svoj prvi bluz na vibrafonu odsvira je u bivšem podrumu Radio Zagreba zajedno s pijanistom Mihajlom Pubom Švarcom i Perom Spasovom. Sva trojica su voljela Modern Jazz Quartet, s čijim članovima je Boško kasnije postao veliki prijatelj. Druženje s vođom sastava Johnom Lewisom imalo je veliki utjecaj na Petrovićevo uvjerenje da se jazz glazba može prilagoditi etno stilovima i njihovim podnebljima u kojima nastaju. Krajem 50-ih osniva Zagreb Jazz Quartet, s kojim nastupa u zemlji i diljem Europe. Kasnije vodi i ostale sastave, Zagrebački Jazz Quintet, BP Convention, BP Convention Big Band i druge. Zagreb postaje mjesto gdje se može čuti jazz europskih i svjetskih razmjera, kada 1988. u podrumu Tesline ulice otvara BP Club, legendarni klub koji je tada otvorio veliki jazz gitarist Joe Pass, nakon Boškove smrti je zatvoren. Boško Petrović, dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. 2003. prima Porin za životno djelo i nositelj je državnog odličja Reda Danice Hrvatske sliku Marka Marulića. Njegovo stvaralaštvo obilježila je uz brojna diskografska izdanja cjeloživotna promocija džeza, bilo u Hrvatskoj, bilo u svijetu, kroz nastupe i suradnje koje je ostvarivao. Educirao je i ulagao u mlade glazbene nade, te ostao do danas sinonim za dobri duh džeza, kako ga iz milja zovu. Jedan od najdužih hrvatskih festivala posvećen džezu, Jazz is Back, BP, i ovog će se ljeta održati njemu na spomen u istarskom Grožnjanu. Idući tjedan u novom autogramu družit ćemo se s The Gentlemanom. Bok, mogu li te nešto pitati? Bok, možeš, imaš minutu. Na skali od 1 do 10, kojem broju odgovara tvoje sadašnje raspoloženje? 10. Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? Snimanje. Otkri nam nešto o sebi što nitko ne zna. Ne može. Opiši svoj prvi nastup u dvije riječi. Sreća, lijepo. Zadnja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave. Ne znam. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva. Joj, ne mogu se sjetiti dalje. Što bi ponio sa sobom na put u svemir? Gitaru. Što prvo primjećeš na ljudima koje upoznaješ? Oči. Što bi učinio s dobitkom na lotu? Kupio kuću, studio, instrumente. Film ili knjiga? Film. U koje si doba dana najkreativniji? Večer. Da možeš putovati kroz vrijeme. Minuta nam nije nikako bila dovoljna, pa smo mu postavili još nekoliko pitanja. Što nam je sve o svojoj glazbi i motivaciji otkrio mladi talentirani kantautor, doznajte već idućeg tjedna.